U hotelu Mepas u Mostaru tijeku je stručno usavršavanje za specijalista odjela hrane i pića, a provodi se u dva modula. Modul gastronomije podrazumijeva sladavanje znanja iz područja suvremenih gastronomskih trendova, pravilne prehrane, umijeća slastičarstva i pekarstva, te marketinga u odjelu hrane i pića. Sadržaj programa se temelji na prezentaciji praktičnih znanja i vještina u području hrane i pića. Ono na što se obraća posebna pozornost je praćenje svjetskih trendova te primjena istih u praksi. Oko 40 predavača djeluje u okviru stručnog usavršavanja i svi su redom vrhunski stručnjaci u svom poslu. Jedan od njih je i Hrvoje Zirojević, specijalist za riblje delicije, koji svoje višegodišnje iskustvo nastoji prenijeti polaznicima spomenutog programa. Jednostavno neke trendove nove u svjetskoj gastronomiji, odnosno trendovi su prvenstveno ovo su manje više sve neke moje originalne recepture, sigurno jedno 90% stvari, znači skroz jedan malo drugčiji pristup namirnicama. Evo danas smo radili nešto od liganja, lignje su i uvijek bilo, je bilo prvo pitanje lignje na žaru ili lignje punjene, ščinji, puniti to. Danas smo napravili jednu torticu, tortu od liganja, znači gdje je ista struktura i mesa i sve, samo je malo drugčija tehnika i način pripreme i to je njih oduševilo. Kroz 4 dana programa prema riječima predavačice Trbušić, polaznici su prošli sve, od tradicionalnih slastica do svjetskih trendova. Koju smo prezentirali na najmoderniji način serviranja, usavršavanja, dekoriranja, pripremanja dekoracije za same deserte, tako da stvarno su bili vrijedni i mogu i biti jako dobri ambasadori kud god prošli sa našim namirnicama i sa onim što pripremaju. Polaznici stručnog usavršavanja zadovoljni su programom. Nadograđuje moje znanje dosadašnje i puno novih stvari koje nam gospođa Dragica ovdje tako stručno izlaže. Jako sam zadovoljna. Škola je vrlo dobra, puno se stvari nauči. Nakon uspješnog završetka programa stručnog usavršavanja, polaznik stječe stručni naziv specijalist odjela hrane i pića, te ima pravo upisa stručnog naziva u radnu knjižicu. Ja sam htio da taj program prođe sve instance, da bude registriran, da bude verificiran i da bude vjerodostojan u onom pravom smislu riječi i da stvarno polazi kada prođe taj program, dakle ne samo što je stekao znanja, nego je stekao neku spremu koji sutra kad se bude pojavio na tržište rada reći aha, ali taj čovjek je završio program, specijalista odjela hrane i pića, znači jedna garancija bih rekao da je on nešto što je u tom segmentu ostvario i da na osnovu toga može tražiti neko svoje novo radno mjesto, neku svoju novu poziciju.